Pozdrav ekipa, od 19 sati Rijeka igra sa Gzirom. U hrvatskim medijima već odavno i dobro opjevanim klubom, o kojem vjerujem da većina vas nešto i zna, vjerujem da je većina vas nažalost za njega i čula. Danas ćemo vidjeti šta ima kod te Gzire i mogu li oni protiv Rijeke, kako će Rijeka igrati protiv njih, te što nas očekuje u samoj utakmici. O tome pričamo nakon intra. Pozdrav ekipa, prvi od tri videa danas, analiza Rijeke i Gzire. Utakmica se igra na Gzirinom stadionu, dakle na Malti, Rijeka je već otputovala tamo, odnosno igrači Rijeke su već otputovali tamo. Prije nego što počnemo, najvažnija stvar za sve navijače Rijeke, ipak ima prijenosa u Hrvatskoj, HNTV je uspio dobiti utakmicu, tako da od 7 sati na HNTV-u imate utakmicu. Hoće li biti na YouTube-u, još nitko nije to napisao, što ne znači da neće, ali nekako ne vjerujem, ali možda se nađe neki stream, znate kako to ide. Prije nego što počnemo na samu analizu, stavite like i pretplatite se na kanal. Danas izaći još dva videa, jedan o Osijeku, jedan o Hajduku, pa i to pogledajte, izaći će nešto nakon ovoga, prvo ovaj snimam. Mi sada ajmo na samu Gziru i Rijeku. Nećemo puno duljiti ovim videima, dakle Gzira je klub koji vredi 3,39 miliona eura prema Transfermarktu. Klub koji je prošle sezone bio treći u Malteškoj ligi, 10 bodova iza prvoga. U 23 utakmice 49 golova zabili, 21 pogodak primili. 14 pobjeda, 4 remija, 5 poraza. To je više manje to, sjećamo se još od Hajduka da tamo igraju neki poluprofesionalci. Da tamo ne igraju ljudi koji se isključivo nogometom bave. Što se tiče njih, oni su do Rijeke imali još jednog protivnika, imali su US Sant Juliju, sa kojom su dva puta odigrali remi, u gostima 0-0 i doma 1-1, ali su doma na penale pobjedili. Kad smo već kod njih doma, njihov dom ima 2000 duša kapacitet, nalazi se u gradu Ta Kwali, koji se nalazi na središtu samog otoka. Što se tiče kadra Malte, prvo što mi je upalo u oko, Branimir Vratar koji ima 40 godina, o kojem naravno nemam pojma ništa, ali onako, čim ima 40 godina vjerojatno nemaju boljeg, odnosno ako brani on prvi nemaju boljeg. Tako da to bi moglo biti prednost za Rijeku, jer čim ima 40 godina znamo da su već refleksi slabi, pozicioniranje ostane ako si to imao, ali refleksi su slabi, trčanje je slabi i slično. Tako da već tu Rijeka ima jednu prednost. Vjerujem da će dosta Haber, odnosno Justin Haber kako se on zove, imati posla jer Malta će se povući sebi, odnosno njemu u krilo i praktički čekati da ova utakmica prođe. Rijeka je više od 6 puta vrijednija od njih. Ima puno veću individualnu kvalitetu. Što se samog sastava Maltežana tiče, većina igrača je sa Malte i Brazila. Još se tu i tamo nađe poneki Nigerijac, Urugvajac, Jamajčanin i Kolumbijac i to vam je to. Većinom su to ili igrači u kasnim 20-ima ili još dalje, ili neki mlađi. Njihov najvrijedniji igrač je Judivan iz Brazila, desno krilo. Drugi najvrijedniji je napadač Samuraj, također iz Brazila. I uglavnom među 4 najvrednija su napadači, tako da napad im je očito bolje od obrane, a mislim da ipak neće danas moći napasti Rijeku jer je Rijeka dosta jača. I mislim da će odigrati nekakav bunker protiv njih. Rijeka će imati zadatak probiti to, također Rijeka im odličan napad, pa da vidimo što se Rijeke tiče, šta ima u sastavu i kako je utakmicu najavio sam trener. Ukratko Tomić je rekao ovo, očekivanja su da budemo bolji suparnik i prođemo dalje, znamo o kakvoj se ekipi radi, Gzir igra čvrst nogomet i shvaćamo ih maksimalno ozbiljno. To je ono što je bitno, nek shvaće ozbiljno, vjerujem da imaju i razlog za to, odnosno jako dobar razlog za to. Upozorenje koje je došlo od prije 2-3 godine, ali dobro, neću se vraćati na to da ne ispadne da provociram. A Goran Tomić je još prokomentirao vrućinu, rekao je ovako, ma o tome nam je najbolje uopće ne razmišljati, jer onda ćemo otići u zonu alibija. Vrućina ili svježina, prirodna ili umjetna trava kao podloga, početak u 19 ili 20 sati, nema alibija. Rijeka mora proći k Ziru i to je to. Za kraj što ću pročitati od Tomića, prvo i osnovno mi smo favoriti i imamo imperativ prelaska u treće pretkolo. To je prvi i najvažniji dio pristupa. Agzira ima i dosta južnoamerikanaca. U prvom pretkolu protiv Andorske Sant Julije odigrali su jednu iznimno tvrdu utakmicu puno agresije. Borbeni su, disciplinirani, čvrsti, shvaćamo ih maksimalno ozbiljno i na Maltu idemo da bi pobijedili. Što se tiče Rijeke, u sastavu neće biti Čerina, Abasa, to je onaj napadač koji je došao iz Fortune Düsseldorf i Prskala. A u vezni red vratit će se Domagoj Pavičić, dok pravo nastupa ima i stoper koji je došao Anton Krešić.
Pitanje hoće li igrati Obregon ili Drmić, rekao je Tomić da će ih rotirati dok obojica ne budu na 100%, ali nije htio otkrivati u sastavu, rekao da će biti promjena u odnosu na Goricu, ali da će o tome on odlučiti na dan utakmice. Ja se ovim videima ne mislim baviti predviđanjem sastava, niti sam pratio Rijeku na pripremama dovoljno da bi sad znao tko je gdje najbolji, niti mi je neki gušt predviđati sastav pa da dođe drugačiji, pročitat ću vam ono što mediji kažu pa ćemo vidjeti hoće li to biti istina. Dakle, na golu Labrović, zadnja linija, Tome Čakeš, Koval, Galović, Vukčević, vezna linija Lepinjica, Liber, Murić, Pavičić i Ampem iza Drmića. To se tiče temperature, klime i toga ostaloga, otišao sam pogledati, dakle 30 stupnjeva bi trebalo biti u 7, neki predviđaju da će biti i više, evo Real Feel je 32. Ono što je loše za nogomet, vlaga 62%, dosta će biti sparno, ali dobro, kao što je sam Tomić rekao, nema tu alibija, neće biti temperatura kriva ako izgubimo, isto je i njima i nama. Rijeka, dakle, rekli smo gotovo 6 puta više, nešto malo više od toga, vrijedi od Gzire. Dakle, 19,33 milijuna eura, najvrijedniji igrači su Velkovski i Murić sa 2 milijuna eura, ali Rijeka definitivno ima klasu koju nema baš Gzira, ima tu puno veću kvalitetu i to jednostavno treba iskoristiti. Da zaključim ovaj video, dakle, Gzira bi se trebala povući, trebala bi igrati čvrsto, pomalo i agresivno, borbeno, ali ne ići u otvoreno odmetanje sa Rijekom jer je očito da je Rijeka puno jača od njih. Jer Gzira je duplo manje vrijedna od najmanje vrijedne momčadi u HNL-u, čak je bliže prosječne momčadi druge HNL po vrijednosti. Uglavnom, ovo je početak sezone za Rijeku, vidjeli smo da su bili dobri protiv Gorice, vjerujem da će biti dobri protiv Gzire i da ne bi trebalo biti previše problema. No opet znamo iz prošlosti kako je bilo, znamo da niti jedan protivnik nije lagan i zato ga treba shvatiti maksimalno ozbiljno. To je to za ovaj video, vidimo se u još dva videa danas. Nadam se da ste uživali, ako jeste ostavite like, pretplatite se na kanal, a mi se vidimo kao što sam rekao sljedećom prilikom za kojih par sati. A do tada, lijep pozdrav! You out of your shell. You just turned 21 like a Dell, that's good with me.